sljedeća 2011. godina bude kao ovako. Samo to. Zato zašto smo u ovoj godini postigli nekoliko izuzetnih uspjeha, ne samo najboljih u Republici Hrvatskoj, nego i puno šire. Najreprezentativnije što smo otvorili zgradu Trg 2100 kvadrata i stavili nevjerovatan projekt za jednu malu općinu. Ovo tren općina Primošta ima preko 60% strateške proračunske rezerve oročene za kriznu situaciju. Dom zdravlja je pripremljen. Podatak koji je jako impresivan, 198 donacija u prošloj godini općina Primoštenje je dala 198 donacija i sponzorstava i pomoći, što fizičkim, pravnim i drugim osobama. Mislim, kad smo zbrajali, to zajedno ne daju Županija Šibensko-kninska ni Županija Splitsko-dalmatinska. Jedna mala općina od 3000 stanovnika više daje nego dvije velike županije. Ja vam želim blagoslovljen Božić, sretnu novu 2011. godinu i da vam bude sve kao i općini Primošte. I da se virus općine Primošte širi dalje Hrvatskoj i da za 4-5 godina ponovno se naljeva, ali puno veće u širem broju. Hvala vam puno.